Osim Trnučeva, jedna od većih mjesnih zajednica, Donje preko Unije, gradska mjesna zajednica. Nažalost, je prošlo 17-18 godina nakon rata, od te 20 godina kako su ovi ljudi stradali, jer došli sad u situaciju da možemo, znači, izdvojiti sredstva da napravimo jednu šehidsku obježu u ovoj mjesnoj zajednici. Ono kao što sam i rekao, mi imamo da ćemo u ovoj godini napraviti tri šehidska obježa, jedno ovde, u mjesnoj zajednici, jedno na Kamenci, jedno u Velikom Lugu, jedno na istu gradska mjesna zajednica, znači u Zimnici 2. Ovi ljudi što su dali živote, da služuju zaista posebnu počast, a pogotovo njihove familije koji su ostale, znači djeca, supruge, majke, očevi. I ova obilježavanja moramo, još da tako kažem, sa puno više radosti na neki način, ovo sjećanje mora biti izraženo sa puno više emocija. Bez obzira kakva situacija bila i kako se nekom činilo, da li treba praviti šehidska obilježja, treba. Definitivno treba, kad se okrenemo šta ljudi koji su doživjeli tragediju, drugim sredinama, kako se tome posvećuju, i općina Bihać učiniti sve. Evo, da ovo smo obilježje izvojili, 7.000 konvertibilnih maraka, ali nije suština samo ti 7.000 konvertibilnih maraka. Znači, ne smijemo dozvoliti da obilježje stoje, da se ne dovrše, da tako kažem, a da fale financijska sredstva. Evo, čuli ste da će vlada Unsko-sanskog kantona izdvojiti 10.000 maraka. Znači, definitivno ono što stalno govorim, u jednoj koordiniranoj aktivnosti gdje zajedno učestvujemo i opština i kantonalna vlada i federalna vlada, možemo puno uraditi.